Tema današnjeg, onoga o čemu ćemo danas pričati, je slijed događaja na kraju vremena. I inače sam pripremao jednu temu koja bi imala naslov plan otkupljenja. I onda sam bio svjestan da kad govorimo o planu otkupljenja i načinu na koji je Bog zamislio da se čovječanstvo koje je palo u Edenu vrati natrag u originalno stanje, da bi bilo dobro da imamo poslagane događaje i posebno događaje koje se odnose za kraj vremena, jer kad pogledamo Stari Zavet, neke slike, neke usporedbe, ako ne znamo o čemu pričamo, onda nam te slike ne znače dovoljno. I budući, evo da neki od nas su možda tu su, sestra nas posjećuje neko vrijeme i neki ljudi su noviji u poruci i možda još uvijek nisu uspjeli steknuti cijeli pregled, neki od nas starih isto također s vremena na vrijeme nekako izgubimo preciznost tog slijeda kronološkog događaja i onda bi bilo dobro za sve nas da možda to ponovimo ili da pogledamo i da se podsjetimo i da vidimo što pismo govori, tako da današnje izlaganje će više biti kao proučavanje Biblije nego kao propovijed. I možda ćete naići na neke stvari koje ste znali, ali nadam se da će vam biti na blagoslovi i da ćete vidjeti neke stvari koje još, možda još niste vidjeli. Dakle, ono što znamo, da Biblija kaže da nakon Krista i njegove smrti slijedi razdoblje od 7 crkvenih doba. Pismo govori o tome na više mjesta. Mi vrlo često citiramo prva dva poglavlja iz Otkrivenja gdje se nalazi 7 crkava koje označavaju 7 razdoblja koji će slijediti u poganskoj, među poganima, znači među nežidovima, ali nalazimo u pismu prvo da Biblija koristi jedan termin koji naziva punina vremena, ali isto tako koristi termin punina vremena, množina. I misli na dvije različite stvari. Jedan prijevod govori, i nalazimo ga u Galačanima 4:4-5, kaže, ali kad je došla punina vremena, i tu je ta vremena jednina korištena, kaže, izasla Bog sina svojega od žene rođenog, zakonu podložnog da otkupi one koji su pod zakonom da prime posinjenje. Znači, pismo govori o punini vremena, da se ona ispunila u trenutku kada je Bog poslao Isusa Krista na zemlju. I znamo da nakon što je Isus Krist došao na zemlju, da je došao među Židove i židovski narod i da su ga oni odbacili i da je njima evanđelje bilo prvo ponuđeno, oni su to odbili i rekli su krv njegova na nas i na našu djecu. I sve to bilo po Božjem planu i sa svrhom da bi se spasili pogani. Znači da bi Bog između pogana sebi izabrao nevjestu. I nalazimo u Bibliji mnogo slučajeva i slika gdje nalazimo da je Bog izabrao, odnosno neki ljudi koji simboliziraju Krista, su izabrali između pogana nevjestu. Uzmemo knjigu o Ruti, o kojoj sam mislio govoriti, pa sam odlučio da napravimo jedan nedjelju da iskoristimo za uvod. Tamo nalazimo Boaza koji je uzeo Rutu, poganku sebi za ženu. Ili nalazimo da je Salmon, onaj general židovski, uzeo Rahavu, bludnicu sebi za ženu. Nalazimo opet na mnogo slučajeva gdje je poganka uzeta za ženu i to je preslika onoga što se dogodilo ovdje. To se nije desilo slučajno, nego namjerno, jer Bog je ponudio židovima spasenje i evanđelje, oni su ga odbacili sa ciljem da bi uzeo pogansku nevjestu, a to smo mi. I sad pismo kaže, nalazimo da postoji jedan trenutak u povijesti kršćanstva i židovstva kad je Bog zapravo poslao apostola Pavla i on je odlučio da se okreni poganima. To je 13. poglavlju djeli apostolskih, kaže, ali Pavao i Barnaba smjelo rekoše, vama je najprije trebalo govoriti riječ Božju. No kako je vi odbacujete i ne smatrate se dostojnima vječnog života, evo, obraćamo se poganima. I mislim da je za nas pogane to ključni trenutak. Jedna od najljepših stvari u Bibliji da je Bog odlučio evanđelje ponuditi nama. Jer nam je ovako zapovjedio Gospodin. Postavite za svjetlost poganima da budeš na spasenju na kraj zemlje. Čuši to, pogani se radovahu i proslavahu riječ Gospodinovu, te povjerovaše koji god bijah određeni za život vječni. Ovdje vidimo da pogani nisu svi određeni za vječni život, nego da postoje neki među poganima koji su određeni za život vječni i da su oni to povjerovali. I vjerujemo da smo mi jedni od tih. E sad, za pogane postoji određeno razdoblje kad Bog radi s poganima.
i kaže Biblija da je za to vrijeme, kad je Bog odredio da će raditi za poganima, odlučio zaslijepiti Židove. I to nalazimo u Rimljanima, kaže, da ne bih htio, braćo, da ne znate ovu tajnu. I pismo kaže da je to tajna, da ne biste bili sami po sebi pametni. Kaže, djelomično je otvrnuće zadesilo Izraela, dok punina pogana ne uđe. I tako će se sad Izrael spasiti, kao što je pisano, doći će sa Siona otkupitelj i odvratiti bezbožnost od Jakova. Šta pismo kaže? Da su Židovi zaslijepljeni, dok pogani ne uđu u punom broju. I mi živimo u zadnjim trenucima vremena i mi očekujemo da kad god nekome svjedočimo, nikad više došli smo u tu fazu da nam se gotovo pa čini, možda je ovo posljednje. Poganin, jer kad pogani uđu u punom broju, Bog završava raj s poganima i okreće se ka Židovima. Znači, Bog ima jedan princip u Bibliji da ne radi paralelno ili istovremeno sa Židovima i poganima. I oni su sa smislom ili sa svrhom zaslijepljeni da se Bog okrene i da radi sa poganima. Kaže ovako, u Luki 21:25. Znači, ovaj period rada sa poganima je Bog podijelio u neka razdoblja ili u vremena. Kaže, padat će od ospice mace, bit će odvedeni kao roblje među sve narode, a Jeruzalem će gaziti pogani sve dok se ne navrše vremena pogana. Ako pogledamo tu riječ, to je množina. Znači, kod nas vremena, u jednom slučaju, ovisno o tim padežima, može značiti jednina i množina, ali ovdje neki prijevodi kažu dok se ne navrše razdoblja pogana. Znači, Biblija jasno kaže da je Bog za pogane odredio razdoblja ili vremena, više vremena. I kad pogledamo u otkrivenje, vidimo da je to zapravo tih 7 razdoblja koje su određene za pogane. I kaže pismo još u Efežanima, obznanivši nam po svojoj dobrohotnosti tajnu svoje volje prema onome što je već prije u sebi naumio za provedbu punine vremena. Kaže, uglaviti u Kristu sve i ono na nebesima i ono na zemlji. Kaže Biblija da postoji punina vremena, ili kad se navrši punina vremena, da će Bog pod jednu glavu staviti, odnosno pod Kristovu glavu staviti sve i ono na nebesima i ono na zemlji. Znači, kad govorimo o vremenima i punini vremena i da završetku tih vremena, onda govorimo o 7 crkvenih doba ili 7 vremena koje Bog dodijelio poganima. I prorok je to jasno objasnio u propovjedi 7 crkvenih doba i da mi živimo u posljednjem dobu, koje najbolje opisuje ovaj opis Laodicejske crkvene crkve, odnosno opis Laodicejskog crkvenog doba. E sad, ono što nas interesira je da pod povećalo uzmemo ovo zadnje crkveno doba, jer se tu događa kulminacija onoga što je Bog obećao. Znači, mi ćemo usmjeriti pozornost na Laodicejsko crkveno doba i na slijed događa u tom vremenu. Sada nekoliko stihova koji su nam poznati, a ja ću ih ponovi čisto da se pojave u ovoj temi, inače ove propovjede stavimo na internet, pa možda će neko slušat ko to ne zna, pa da spomenemo da bude kompletna slika. Pismo kaže da u posljednjem dobu, u Laodicejskom crkvenom dobu, Bog će poslati poslanika ili anđela ili glasnika. Već smo komentirali da grška riječ glasnik ili anđel je jedna te ista, da riječ anđel znači glasnik. I na mnogim mjestima u Bibliji je mnogi poslanici, recimo Ivan Krstitelj je poslao dvojicu učenika da pita Isusa je li on taj ili da čeka drugoga i pismo kaže kad su otišli Ivanovi anđeli, odnosno Ivanovi poslanici, znamo da taj riječ anđel ne znači nužno nebesko biće, može značiti čovjek ako je poslanik. Tako pismo kaže da Laodiceja, odnosno Laodicejsko crkveno doba će imati svog anđela ili svog poslanika. Nadalje, ako malo pogledamo, pismo kaže u Malahiji 4:5-6, da će taj glasnik ili poslanik za Laodicejsko crkveno doba biti i prorok. I kaže, evo, poslaću vam proroka Iliju, prije nego dođe dan Jahvin, dan veliki i strašan. Znamo da taj Ilija koji dolazi mora doći i prije velikog i prije strašnog dana Gospodnjeg, a isto tako znamo da prvi Kristov dolazak je bio velik, a ne strašan dan Gospodnji, jer je donio milosni sud. Njegov drugi dolazak je dolazak da osudi ovaj svijet i to je strašan dan Gospodnji, znači prorok Ilija mora doći i prije jednog i prije drugog dana. I kaže, on će obratiti srce otaca k djeci, a srce djece k ocima, da ne dođem i ne udarem proklestom zemlje. I znamo da pismo kaže da je Ivan Krstitelj bio jedan od proroka,
prorok s Ilinim duhom, jer kad se Zaharije Ivanovu mocu ukazao anđeo i najavio dolazak Ivana Krstitelja, kaže ovako: i mnoge će sinove Izraelove obratiti Gospodinu, govori za Ivana Krstitelja, Bogu njihovom, i kaže: ići će pred njim u duhu i sili Ilinoj da obrati srca otaca i djeci. I dalje kaže: nepokornih mudrosti pravednih te spremi Gospodinu narod pripravan. Znači, šta je pismo reklo? Da je Ivan Krstitelj zapravo ispunio samo pola ovog proroštva i da postoji dolazak drugog proroka Ilije prije strašnog dana Gospodnje, koji će vratiti srca djece k ocima, dok je Ivan Krstitelj samo vratio srca otaca k djeci. Isto tako vidimo tko su ta djeca i tko su ti sinovi kojima treba biti srce vraćeno. Kaže: navješćujemo radosnu vijest da je obećanje dano ocima, Bog ispunio nama njihovoj djeci, kaže apostol Pavao. Znači, nalazimo da su oni, da su Pavao za sebe, kaže za tu generaciju, mi smo ta djeca kojom je vraćeno srce natrag, znači očeva, srce otaca je vraćeno djeci. Onaj drugi dio, Ivan Krstitelj nije. Isto tako Ivan u Kristu Mateju 17 kaže: upitaju ga njegovi učenici, zašto onda pismoznanci govore da najprije mora doći Ilija? A on kaže njima, a Isus im odgovori: Ilija će doista doći najprije i sve će obnoviti. Znači, Isus kaže Ilija će doći, će je futur ili buduće vrijeme, znači Ilija treba tek doći. Sam Isus kaže, znači, je, jedan Ilija je došao, to je bio jedan Krstitelj, ali Ilija također mora ponovo doći i sve obnoviti. I još jedan stih, da samo još jedan put potvrdimo da zaista u vrijeme Laodiceja mora doći prorok. Pismo kaže: u ponoć odjeknu glas, evo zaručnik dolazi, zičite mu susret. I da je postavile su djevice, pet mudrih i pet ludih. Znači, vidimo, osim dolaska zaručnika, prije nego što je zaručnik došao u ponoć, znači u vrijeme kraja svijeta, oglasio se određen glas ili koji je najavio dolazak zaručnika, ili taj glas bi mogli nazvati pretečom Kristovog dolaska. Dakle, vrlo jasno da pismo ukazuje da uistinu prije kraja svijeta mora se pojaviti prorok. I mi vjerujemo da taj prorok Ben Branham, koji je rođen 1909. godine i živio je do svoje smrti 1965. godine. Znači, ova žuta boja označava jedan period prisutnosti proroka, glasnika, Laodicijskom crkvenom dobu na zemlji. I vidimo da je to po riječi, da je to najavljeno. Ja sam ovdje samo izdvojio nekoliko stihova, tih stihova bi moglo biti puno više, i za sve ove događaje koje ćemo sad slagati na ovu lentu vremena, moglo bi se naći pregršt biblijskih stihova i objašnjenja. Ja ću izabrati samo nekoliko, a onda koga interesira, možemo potom o tome razgovarati poslije. Jer svaka od ovih stavki koja se pojavi na ovoj lenti bi mogla biti možda 5-10 službi iz Biblije na osnovi toga da se to potkrijepi i dokaže. Sad, pismo kaže da će se pojaviti prvi svjetski rat. Jer Biblija govori u otkrivenju da postoje tri jala ili tri svjetska rata. Prvi jao, drugi jao i treći jao. I Biblija ih slaže redom i objašnjava šta će se događati u prvom, šta u drugom, šta u trećem. Znači, prvi svjetski rat je nešto što je Biblija najavila i nazvala prvi jao. I pismo to opisuje u jednoj viziji koju je Ivan imao na otoku Patmos i kaže: peti anđeo zatrubi i vidje zvijezda je s neba na zemlju pala i bio je dan ključ od ždrijela bez dana. Dakle, pismo, koga interesira, sad bi mogli ući u detalje, ima tih 12 stihova koji opisuju taj prvi svjetski rat i puno toga bi se mogli zadržati na tome i analizirati samo to kao temu, ali ono što je interesantno da se pojavljuje u pismu to kao jedan događaj koji je pismo najavilo i u otkrivenju 9.12 kaže: prvi jao prođe, evo dolaze još dva jao nakon toga. Znači, pismo jasno govori da postoje još dva svjetska rata nakon toga. Ovaj posljednji, onaj treći, naziva Harmagedonom ili Armagedonom. Znači, sad znamo kad se to desilo i znamo da se to desilo od 14. do 18. godine, prošlog stoljeća, i stavili smo taj događaj na ovu lentu vremena. Nadalje onda pogledamo šta se dalje događa, što pismo kaže. Osim prvog, najavljuje i drugi jao. I nalazi se, znači, odmah poslije prvog jao, znači u otkrivenju 9.13 do 15,
kaže i šesti anđeo zatrubi i začuh neki glas i opisuje sad viziju koju je Ivan vidio. I onda vidimo da nakon otkrivenja 9, kad pismo opisuje drugi svjetski rat ili drugi jao, ne ide odmah na otkrivenje, ne ide odmah, ne prelazi odmah na treći jao. Znači, treći jao se spominje tek u otkrivenju 11.14. Između drugog svjetskog rata i trećeg svjetskog rata koja se nalazi u otkrivenju, nalazimo dva poglavlja Biblije koja su umetnuta unutra. I to nije slučajno, nego namjerno je umetnuto. Znači, umetnuti je otkrivenje 10, kojeg smo čitali prošli put, a otkrivenje 10 opisuje silazak moćnog anđela, odnosno Kristov dolazak, i opisuje prisutnost sedmog anđela na zemlji, koji se mora oglasiti i završiti Božju tajnu. I opisuje Ivana kako uzima otvorenu knjižicu, otkrivenu Božju riječ, kako je jede i prorokuje ponovo drugim pucima, narodima i jezicima. Nakon toga se nalazi i otkrivenje 11, koje opisuje dva proroka koja će se pojaviti u Izraelu. Znači, šta pismo jasno kaže? Između drugog svjetskog rata i trećeg svjetskog rata dogodit će se dvije važne stvari. Dolazak Krista i dva proroka u Izraelu. Osim dolaska Krista, dogodit će se i to da će se oglasiti sedmi anđel ili glasnik ovom crkvenom dobu. I vidimo da će otkriti Božju tajnu i vidimo da će postojati neki ljudi koji će uzeti otkrivenu Bibliju i to ponovo prorokovati. I nakon toga će se pojaviti otkrivenje 11, odnosno pojavit će se dva proroka koja su poslana Izraelu i po onom opisu njihove službe vidimo da su to proroci čija služba nalikuje službi Mojsije i Ilije. Jedan može pretvoriti vodu u krv, što je radio Mojsije, a drugi može zatvoriti nebo da ne pada kiša, što je radio Ilije. Znači, nalazimo dva proroka u Izraelu u to vrijeme. Znači, šta sad vidimo? Ja sam ovdje označio. Drugi svjetski rat je tu, treći svjetski rat će se pojaviti negdje poslije, a između imamo otkrivenje 10 i otkrivenje 11. Otkrivenje 10 je Kristov dolazak, otkrivenje 11 dva proroka u Izraelu. Sad, šta još možemo primijetiti? Ovdje sam označio plavom bojom, znači kaže pismo da će se dogoditi zbog toga što su Židovi odbacili Krista, Bog ih je odlučio kazniti na način da će ih raspršiti među sve narode. I onda ne samo da će ih raspršiti među sve narode, nego je obećao da će ih vratiti. I ako pogledamo, kaže u ponovljenom zakoniku 4.26, kaže pismo, uzimam za svjedoke protiv vas nebesa i zemlje, da će vas brzo nestati sa zemlje u koju idete preko Jordana, da je zaposjednete. Nećete dugo u njoj živjeti, nego ćete biti iskorijenjeni. Jahve će vas raspršiti po narodima i ostat će vas samo malen broj među narodima među koje vas Jahve odvede. Znači, najavljuje dvije stvari ovdje. Prvo, da će biti raspršeni među narode, a drugo, kaže, ostat će vas malen broj među narodima među koje vas Jahve odvede. Znači, najavljuje ne samo da ćete biti raspršeni, nego desit će se nešto zbog čega će se vaš broj smanjiti. Ondje ćete se klanjati bogovima što su ih ljudske ruke načinile od drveta i kamena, bogovima koji ne mogu ni vidjeti, ni čuti, ni jesti, ni mirisati. I još najavljuje, dok budete izgnani među druge narode, ne samo da će vam se broj smanjiti, nego vi nećete služiti Bogu, služit ćete drugim bogovima. I ako vidimo, to je upravo ono što se desilo Židovima. Nakon što su odbacili Krista, bili su razgnani ili rastjerani među druge narode. Među tim drugim narodima su živjeli neko vrijeme, ali onda se desio holokaust koji im je drastično smanjio broj. I vidimo da dok su živjeli među tim drugim narodima, većina od njih nije uopće živjela služeći Jahvi, nego su bili obični svjetovni ljudi. I velika većina Židova su svjetovni ljudi danas koji su raspršeni po svijetu, bankari, biznismeni itd. i nisu uopće Židovi po religiji, nego su Židovi samo po narodnosti. Ako pogledamo Ezekiel, kaže, jer hoće li srce tvoje izdržati i hoće li ruke tvoje odoljeti u dan kad ja na te ustane? Ja Jahve rekoh i učinit ću to. Zato ću te raspršiti među narode, rasijati te po zemljama, da uklonim iz tebe svu nečistoću i bit ćeš opet moja baština na očigled naroda i znači da sam ja Jahve. Znači, kaže, ja ću te rastirati,
ali onda opet obećava, postaćeš ponovno i bit ćeš opet moja baština. Znači, i ne samo da će ih Bog odbaciti, nego će ih prihvatiti. Kaže, tako ćete znati da sam ja Jahve, kad vas dovedem u zemlju Izraelovu, u zemlju koju se zakleli dati očevima vašim. Znači, u Ezekijelu oni su već živjeli u zemlji Izraelskoj, ali im je Bog najavio prvo da će ih rastjerati, ali mi je obećao da će ih vratiti natrag u izraelsku zemlju. I još jedan stih koji govori o tome se nalazi u Izaiji koji kaže, ne boj se, jer ja sam s tobom, s istoka ću ti dovesti potomstvo i sabrat ću te sa zapada, reći ću sjeveru daj mi ga, a jugu ne zadržavaj ga. Sinove mi dovedi iz daleka i kćeri moje s kraja zemlje, sve koji se moji zovu imenom i koje sam na svoju slavu stvorio, koje sam saznao i načinio. Znači, postoji mnogo biblijskih stihova koji govore o ovo isto. Znači, Bog raspršiti židove i da će ih vratiti natrag. I to je ono što se događa na kraju vremena. Prvi svjetski rat i drugi svjetski rat su bili samo pritisak. Branham to naziva da je to bila nježna ruka Jahvina da ih vrati natrag u obećanu zemlju. Da nije bilo prvog svjetskog rata i drugog svjetskog rata, židovima je toliko dobro ekonomski i poslovno i u biznisu su toliko napredovali da nema nečega što bi ih potjeralo natrag da se vrate u obećanu zemlju. A u Bibliji postoji princip da židova ako želi doživjeti uskrsnuće, mora biti u obećanoj zemlji. Zašto je Josip inzistirao da vrate njegove kosti natrag u izraelsku zemlju? Zato što je znao uskrsnuće će se desiti u Izraelu i ako mene nema, ako nisam sahranjen u Izraelu, ne odlazim u uskrsnuće. Mi znamo kad je Isus umro, da pismo kaže da su se otvorila grobovi i da su tjelesa mnogih ustala. I ustao je i Josip. Zašto? Zato što je bio sahranjen, njegove kosti su donesene u Izrael. Da nije bio u Izraelu, ne bi ustao u vrijeme Kristovog uskrsnuća. I to je preslika da mi moramo biti u našoj obećanoj zemlji ako želimo u uskrsnuće. Naša obećana zemlja nije neka geografska lokacija, naša obećana zemlja je duhovnog tipa i mi moramo biti u duhu svetom. Naša baština je duh sveti kao što je njima bila dana zemlja i ako smo mi u duhu svetome, kad se desi uskrsnuće, mi ustajemo. I zato je ovaj prirodno samo preslika tog duhovnog. Dakle, označili smo nakon drugog svjetskog rata jedan masovni povratak židova natrag u Izrael, u obećanu zemlju. Taj povratak traje dan danas, iako je tu kao označeno da traje do nekog vremena, ali najmasovniji i kulminacija toga je bila nakon drugog svjetskog rata. E sad, pismo najavljuje ne samo da će se židovi vratiti u obećanu zemlju, nego pismo kaže da će židovi dobiti državu, odnosno da će postati nacija. U Mateju 24:32-35 pismo kaže, a od smokve naučite uspor. Kad joj omekša grana i lišće potjera, znate da je blizu ljeto. Tako i vi, kad sve to ugledate, znate da je blizu na vratima. Zaista kažem vam, nipošto neće proći ovaj naraštaj dok se sve to ne dogodi. Nebo i zemlja će proći, ali riječi moje nipošto neće proći. Tako da pismo govori i kaže tamo u drugom evanđelju, kad propupa smokva i ostala stabla. Ovdje u Mateju kaže, spominje samo smokvu. Znači, smokva predstavlja Izrael kao naciju, uvijek u Bibliji. I šta znači da je propupala? Znači da je doživjela probuđenje. Kad smokva propupa, znači da se probudila. Tako kad neka nacija propupa, i mi znamo šta je značilo, recimo u Hrvatskoj se ima termin koji se zove Hrvatsko proljeće. Zašto? Jer se probudio nacionalni duh. I mogli bi reći u proljeće biljka ili stablo propuka. Znači, nalazimo da će postojati jedan događaj, jedan trenutak kad će smokva propupat, a i druga stabla će propupat. I vidimo masovno nastajanje država i drugih stabala. Od samostalnosti mnogih država koje su proglasile, ali sve je počelo sa smokvom ili Izraelom koja je odmah nakon drugog svjetskog rata proglasila neovisnost. I govorimo o tome da je jedna mala država na jednoj maloj lokaciji, jedan mali narod, nakon holokausta potpuno dotučen, proglasio neovisnost, a oko njih su ih okruživali više struko brojniji neprijatelji, Arapi, i oni su uspjeli obraniti svoju slobodu
ne svojom snagom, nego Božjim vodstvom, jer se to moralo desiti, da oni imaju državu koju je Biblija kaže da smokva mora prokupati. I još jedna stvar, pismo kaže da taj naraštaj ili ta generacija neće proći dok se sve ne desi. Znači, od 46. pa do kraja vremena traje zadnja generacija. I znamo da jedna generacija ne može živjeti predugo. Znači, mi ljudi danas ne žive više od 100 godina, 100 i koju godinu, i znamo da od 46. pa nadalje traje po pismu posljednja generacija. Ili posljednje naraštaj. E sad, ono što je interesantno da pismo kaže, u Otkrivenju 10 smo to čitali, za vrijeme dok je sjedni glasnik na zemlji, dogodit će se silazak moćnog anđela. I ovdje znamo da je sedmi glasnik bio na zemlji od 1909. do 65. I u tom periodu nekad se desio silazak moćnog anđela. I mi koji čitamo propovjede brata Branhama znamo da je to bilo najavljeno kroz viziju, da je Bog brata Branhamu pozvao da propovjeda 7 pečata, da otvori knjigu koja je bila zapečaćena sa 7 pečata, da objasni tajne iz Božje riječi i da je najavio svoj dolazak, i pismo opisuje kako će taj dolazak izgledati. I to je danas malo sporna tema u kršćanstvu i kršćanskim krugovima, jer svi zapravo, ili velika većina, pokušava spojiti dva Kristova dolaska i predstaviti ga kao jedan. Pismo govori o Kristovom dolasku u jednom slučaju da će doći kao lopov u noći, a u drugom slučaju govori da će doći da će ga vidjeti svako oko. I većina kršćana smatra da je to drugi Kristov dolazak, jedno i drugo. A znamo da nije moguće da Krist dođe tajno kao lopov, koji dođe da ga niko ne vidi, ukrade i nestane. Krist ne kaže da će doći kao razbojnik, pa da će doći da ga svi vide i on će ukrasti. Nego dolazi kao lopov, znači lopova vidimo tek kad obavi posao. I da je taj drugi Kristov dolazak je tajanstven Kristov dolazak, i pismo u Solunjanima opisuje taj drugi dolazak i kaže jer će sam Gospodin sa zapovjedničkim zovom, s glasom arkanđela i s trubom Božjom sići s neba i najprije će ustati umrli u Kristu, a potom ćemo mi živi preostali zajedno s njima biti odneseni u oblacima u susjed Gospodinu u zraku i tako ćemo uvijek biti s Gospodinom. Ili to, ono što smo pročitali, opet govorimo o istom događaju, ovaj put ga je vidio Ivan u svojoj viziji, kaže ukledah nekog drugog silnog anđela gdje silazi s neba za ogrnut oblakom, i onda opisuje njegov silazak i opisuje kako izgleda i kaže da je povikao jakim glasom kao kad lav riče, a kad on povika 7 gromova progovori svojim glasom, a kad je progovorilo 7 gromova svojim glasom htio je pisati, ali začu glas neba kako mi govori zapečati što je izrekao 7 gromova, to nema pisati. Znači, postoje nešto što je zapečaćeno, ali najavljuje ovako. Anđeo kojeg sam vidio da stoji na moru i na zemlji, podiže svoju ruku k nebu i zakle se onim koji živi u vijeke vijekova, koji stvori nebo i sve što je na njemu, i zemlju i sve što je na njoj. Znači, znamo ko je taj koji je stvorio i nebo i zemlju. I more, sve što je u njemu, da neće više biti vremena. Nego će se u dane glasa 7. anđela, čim on zatrubi, dovršit će se tajna Božja kako je on navjestio svojim slugama prorocima. Dakle, kaže, kad se desi ovaj Kristov dolazak, neće više biti vremena. Znači, to je vrijeme ili razdoblje kad vrijeme završava. I kaže, nego će se u dane glasa 7. anđela, kad on zatrubi, dovršiti Božja tajna. Ono što je bila tajna će prestati biti tajna na način da će biti otkrivena. Tajna se dovršava kad je netko otkrije. Tako u Božoj riječi postoje neke tajne. Postoje tajne o Kristovom dolasku, postoje tajne o spasenju, tajne o ispravnom krštenju, tajne o prvom grijehu. Postoje mnoge biblijske tajne u Božoj riječi koje su bile tajne sve do vremena dok se 7. glasnik nije oglasio, ili prorok koji je poslan Laodicejskom crkvenom domu. Kad se on oglasio, završava se Božja tajna kako je to bilo navješteno prorocima. I pismo kaže za taj dolazak u Otkrivenju 16.15. Evo, dolazim kao lopov. Blažen onaj tko bdije i čuva haljine svoje da ne bi gol hodio pa da vide samotu njegovu. I nakon toga kaže i okupi ih na mjestu koje se hebrejski zove Harmagedon. Znači, nakon Kristovog dolaska
događa se okupljanje na mjestu koje se zove Harmagedon i otud naziv za taj rat koji će se odviti kao Harmagedon. I kad opisuje taj drugi Kristov dolazak, nalazimo na detaljan opis kako će se on desiti. Znači, kaže, i kad to reče, dok ga oni gledahu, bi uzdignut i oblak ga ote njihovim očima. Ovo je bitno da primijetimo da je oblak oteo Krista njihovim očima. I dok su netremice gledali u nebo kako on odlazi, gled, dva čovjeka u bijelini stadoše kraj njih i rekoše: ljudi Galilejci, što stojite i gledate u nebo? Ovaj Isus koji je od vas uznesen na nebo, doći će na isti način kao što vidjeste da odlazi na nebo. Znači, kako je Krist otišao na nebo? Otišao je tako što ga je oblak oteo njihovim očima. Kako će Krist doći ili sići s neba? Sići će opet sa oblakom. I Branham je taj dolazak Krista u oblaku, je da je Branham najavljen u viziji. I ta vizija se ispunila 63. godine, kad su znanstvenici uslikali oblak koji je došao, koji se pojavio na nebu na takvoj visini i takvih dimenzija da tamo nema vlage, znači to je 4-5 puta više nego što završava vlaga i gdje završavaju oblaci. Ljudi ko se vozi avionom zna da avion u jednom trenutku pređe iznad oblaka, ispod sebe vidite oblake i koliko god gore ide nema više vlage jer vlaga ne može segnuti tako daleko visoko zbog fizikalnih zakona, a sad je to taj oblak se pojavio na 3-4 puta većoj visini. I uslikanje sa većine zvjezdarnica i ljudi meteoroloških postaja u Americi. I o tome je objavljena u časopisu Science članak koji je obradio to. Inače, časopis Science je, znači na svijetu postoji znanstvenih časopisa, recimo možda desetine tisuća. A časopis Science spada u 3-4 vrhunska. Znači, objaviti članak u časopisu Science, ja mislim da čovjek postaje kandidat za Nobelovu nagradu. Znači, tamo idu samo vrhunska dostignuća i najpoznatiji ljudi koji mogu nešto objaviti i najveće stvari, najnovije, i tamo se ne objavljuje svašta. I znači, ako je netko objavio ovo u časopisu Science, i poslije to studirao i analizirao i došao do takvih zaključaka da tako što je neviđeno i izvan svih fizikalnih zakona koji postoje u fizici, meteorologiji i tako dalje, da su dali naziv tome nadprirodan oblak. I tako se zove taj članak koji je izašao u tom znanstvenom časopisu. I međutim, njima je to nadprirodan i nejasan oblak, a nama je to ispunjenje proroštva koje je Bog najavio preko proroka da će sići s neba. I ako pogledamo, dobro, ovdje nisam izdvojio tu sliku, mogu je jednom izdvojiti, pokazati. Kad pogledamo, vidimo da je to slika ljudske glave oko koje se nalazi bijela boja ili bijela vuna i znamo da Krist kad silazi kao sudac u otkrivenju je opisan sa bijelom kosom i znamo da je dan danas običaj sudaca u raznim državama, recimo Engleskoj i tako dalje, kad donose presudu da stavljaju bijelu periku koja simbolizira mudrost i kao čovjek kad je stari ima sjedu kosu, sjeda kosa simbolizira mudrost. I tako da ovaj drugi Kristov dolazak i ovaj oblak o kojem mi pričamo, koji je znanstveno potvrđen, o tome ne pišu vjernici, nego pišu znanosti nevjernici, a mi znamo da je najavljen i prorokovan i da se to desilo, je zapravo ono što mi vjerujemo da je ispunjenje obećanja o drugom Kristovom dolazku. I sad ljudi kad očekuju drugi Kristov dolazak, najčešće očekuju da će se pojaviti čovjek u tijelu na zemlji. Ali ako pročitamo Solunjane, još jedan put kaže da će Gospodin sići s neba, da će se umrli ustati u Kristu, živi se preobraziti i da će on biti uznesen u oblacima u susret Gospodinu u zraku. Znači, naš susret s Gospodinom nije na zemlji, nego u zraku. I Kristov dolazak, drugi Kristov dolazak, nije dolazak na zemlju, nego je to zapravo preciznije da kažemo njegov silazak s neba. I on će sići s neba, a mi ćemo uzići gore i susrećemo se u zraku. I to je taj tajanstveni dolazak o kojem svijet malo toga zna ili svijet uglavnom o tome ne zna. I to je dolazak koji je namijenjen za nevjestu. Postoji i onaj drugi dolazak kad će Krist doći
da će ga vidjeti svako oko i njega ćemo isto locirati na ovom, u ovom slijedu događaja na kraju vremena i potvrditi pismo. Dakle, pročitali smo da nakon Kristovog dolaska, što je opisano u Otkrivenju 10 i ovim stihovima koje smo pročitali, se događaju dvije stvari. Da će najprije ustati umrli u Kristu, a da ćemo mi živi, preostali, biti preobraženi. I o tom preobraženju Pavao piše u Korinčanima, kaže, evo, kazujem vam tajnu, svi nećemo usnuti, ali ćemo se svi izmijeniti u trenutku, trenoka, na posljednju trubu, jer će zatrubiti i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi, a mi ćemo se promijeniti ili preobraziti, odnosno preobraženi. Jer treba da ovo raspadljivo odjene se u neraspadljivost i ovo smrtno da se odjene u besmrtnost. A kad se ovo raspadljivo odjene u neraspadljivost i ovo smrtno kad se odjene u besmrtnost, ispunit će se riječ napisana. Pobjeda proguta smrt. Gdje je smrt i žalac tvoj, gdje ti je pak pobjeda? Žalac smrti je grijeh, a snaga je grijeha zakon. I znači, kad govorimo nakon Kristovog dolaska, postoji prorok na zemlji koji otvara istine Božje riječi, koje završava Božju tajnu i objavljuje Božje tajne. Nakon toga događa se da Ivan, koji simbolizira nas, uzima tu otvorenu Božju riječ i onu nju prorokuje ponovno. I sve to završava s time da će uskrsnuti umrli u Kristu, a mi živi ćemo se preobraziti, kaže u Filipljanima, koji će prema djelotvornosti snage svoje, kojom sve može sebi podložiti, preobraziti ovo naše bijedno tijelo i učiniti ga ili suobličiti ga svom slavnom tijelu. Znači, Bog će preobraziti ovo naše bijedno tijelo. Ili ovdje kaže da ćemo u jednom trenutku, u tren oka, se promijeniti i da će ovo raspadljivo, ovo propadljivo, obući neraspadljivo. I ovo smrtno da će obući besmrtnost. Znači, to je ono što će se desiti. Umali u Kristu će uskrsnuti, kaže, neraspadljivi, a mi ćemo obući tu neraspadljivost ili se preobraziti i kaže da ćemo se susresti zajedno s Gospodinom u zraku. Dakle, između vremena kad Gospodin siđe i vremena kad se dogodi ovo preobraženje, postoji određen period i taj period opisuje Otkrivenje 10. Znači, u tom periodu mora postojati sedmi glasnik na zemlji i mora postojati Ivan koji jede i ponovo prorokuje tu otvorenu knjižicu. E sad, znači, to je prvi sljedeći događaj koji mi kao vjernici očekujemo. Ben Graham jasno kaže, koliko on razumije pismo, da ne postoji ništa što se treba dogoditi prije uznesenja. Znači, uznesenje je zapravo prva sljedeća stvar koja se po pismu treba dogoditi. Sve se drugo dogodilo. A da bi se desilo uznesenje i uskrsnuće umrlih u Kristu, i pismo to naziva prvim uskrsnućem. Postoje dva uskrsnuća i treba ih razlikovati. To je prvo uskrsnuće kad će ustati umrli u Kristu. Drugo uskrsnuće je uskrsnuće kad će ustati svi. I vidjet ćemo kad je ono locirano. I da bi se desilo ovo prvo uskrsnuće i preobraženje tijela i susret nas s Gospodinom u zraku, kaže da pogani moraju ući u punom broju. I kad uđe posljednji onaj, kad se obrati posljednji koji se treba obratiti, nakon toga slijedi uznesenje i uskrsnuće umrlih u Kristu. Za to vrijeme, znači kad nevjesta je uznesena, ona odlazi, pismo opisuje to, na svadbenu večeru. I ta svadbena večera traje 3,5 godine. Dok je nevjesta u zraku, u nebu, na svadbenoj večeri sa Kristom, na zemlji, traje nešto što pismo naziva velikom nevoljom. Sad kaže pismo, kad se desi to uznesenje, onda se događa jedna stvar. Nestaje Duha Svetoga na zemlji. Zašto? Zato što Duh Sveti danas je u nevjesti. U mudroj djevici. Zato je dvije djevice. Jedna je mudra, jedna je luda. Mudra djevica ima ulje, što simbolizira da ima Duha Svetog. I ona odlazi na svadbenu večeru. Ta svadbena večera traje 3,5 godine. A luda djevica, ona nema ulja. I ona ostaje na zemlji za vrijeme velikih nevolja. Luda djevica nema Duha Svetoga. Iako je djevica, živi ispravnim životom, trudi se živjeti ispravno, nije bludnica, nego je pravedna, ali opet nema Duha Svetoga
i to je ono što se nažalost događa po mnogim denominacijskim crkvama, da imamo iskrene ljude koji služe Bogu i žive što je mogu bolje. Međutim, nemaju Duha Svetoga i zbog toga kad se desi ovaj trenutak da zarušnik odvede mudru djevicu na svadbenu večeru koja traje 3,5 godine u zraku, u nebu, oni ostaju na zemlji. I kad nema Duha Svetoga, onda se može ispuniti ovo proroštvo o čovjeku grijeha ili o lažnom proroku. Znači, pismo kaže, neka vas nitko ne zavede ni na koji način. Jer taj dan neće doći ako prije ne dođe otpad i ne otkrije se čovjek grijeha, sin propasti, koji se protivi i uzdiže sebe iznad svega što se naziva Bogom ili se štuje. Tako da i u hram Božji zasjedne kao Bog, prikazujući se Bogom. I jedna jedina osoba, koliko gotovo grubo zvučilo, danas sebe prikazuje kao Bogom unutar kršćanskog svijeta, a to je Papa, koji ima titulu namjesnik Sina Božeg ili umjesto Sina Božeg, vikarius Filii Dei. Znači, pismo govori da će se pojaviti čovjek grijeha koji sebe prezentira kao da je Bog i uzdiže se da zapravo kaže ljudima da je on umjesto ili namjesnik Sina Božeg na zemlji. I kaže, kad će se on pojaviti? Kaže, no, ne sjećate li se da sam vam to govorio dok sam još bio s vama? I sada znate što ga zadržava da bi se pojavio tek u svoje vrijeme. Znači, jer tajna bezakonja već djeluje. Samo ima tko ga zasad zadržava dok ne bude uklonjen. Tko je to tko zadržava tog čovjeka grijeha da se ne očituje? Iako ta tajna bezakonja već djeluje, ali postoji netko tko ga zadržava. I to je Duh Sveti koji je u nevjesti. Kaže, kad bude uklonjen taj koji ga zadržava, kaže, tada će se otkriti bezbožni. Znači, on će se otkriti, bit će to javno i očito. Koga će Gospodin pogubiti dahom usta svojih i uništiti sjajem dolaska svojega? Čiji je dolazak popraćen djelovanjem sotoninim sa svom silom, lažnim znamenjima i čudesima i sa svim nepravednim zavaravanjem ono, u onima što propadaju jer ne prihvatiše ljubav prema istini da bi se spasio. Znači, postoji jedan novi dolazak Kristov koji će uništiti tog čovjeka grijeha. Tog istog čovjeka grijeha ili otpada koji će se očitovati u te 3,5 godine, pismo naziva i lažni prorok. Kaže, i uhvaćena bi zvijer, a s njom i lažni prorok koji je činio čudesa njezine nazočnosti, koji je zavodio one što primiše žig zvijeri i one koji se klanjaju u slici njezina. Oboje bijahu bačeni u ognjeno jezero što gori sumporom. I tako dalje. Znači, pismo ovdje kaže postoji zvijer i vidimo da je to vrlo jasno. Ta zvijer je katolička crkva, postoji lik zvijeri, što je nešto podignuto na lik zvijeri, to je ekumena. I kaže, postoji lažni prorok i pismo njega opisuje kao onog čovjeka koji će u te 3,5 godine postati čovjek grijeha ili otpad kad bude uklonjen Duh Sveti koji ga još uvijek zadržava. I nalazimo tamo kad se navrši 1000 godina, da će Sotona biti pušten i tako dalje, pročitat ćemo ovo, kaže, gdje se i bačen bio u jezero ognjeno i sumporno, gdje se nalazi zvijer i lažni prorok i bit će mučeni dan i noć u vijeke vijekova. Dakle, pismo spominje tog lažnog proroka koji će nastupiti, koji će se očitovati u trenutku kad se desi uznesenje, znači prije uznesenja ne može se očitovati zbog toga što postoji onaj koji ga zadržava, a to je Duh Svet, u nevjesti. Znači, nakon toga i u tom periodu postoje nešto što pismo naziva velikom nevolja, koja traje 3,5 godine. U to vrijeme dok traje ta velika nevolja na zemlji, postoje dva proroka u Izraelu i pismo kaže, to ćemo pročitati, da će oni prorokovati. I u to vrijeme događa se progonstvo lude djevice. Znači, one koja je bila djevica, ali nije imala Duha Svetog i nije otišla u uznesenje. I sada pročitamo stihove koji o tome govore. Prvo, pročitamo u Otkrivenju 11, koje govori o ta dva proroka i kaže, i dana mi je trska slična palici, a anđeo stade i reče, ustani i izmjeri hram Božji i žrtvenik i klanatelje u njemu. A vanjsko dvorište hrama izostavi, nemoj ga mjeriti jer je dano poganima. I gazit će svetim gradom 42 mjeseca.
Znači, pismo govori da će postojati jedan period od 42 mjeseca, to je 3,5 godine. Dakle, 12, 24, 36 i još 6, 42. Znači, 42 mjeseca je period od 3,5 godine koje i pismo kaže da će pogani gaziti sveti grad. I kaže, i dat ću dvojici svojih svjedoka, znači spominje dva svjedoka, vidimo da su to dva proroka kasnije u opisu, da odjeveni u kostrijet prorokuju, znači prorokuju, pa svjedoci prorokuju, što znači da su proroci. 1260 dana, znači to je opet kad podijelimo, 3,5 godine. Znači u te 3,5 godine pogani 42 mjeseca, odnosno 3,5 godine gaze sveti grad, i dva proroka prorokuju 1260 dana, znači 3,5 godine. Postoji još jedan opis u Otkrivenju 12, gdje Biblija opisuje jednu ženu koja predstavlja židovstvo ili židovsku crkvu ili židove i kaže, a žena pobježe u pustinju gdje imaše mjesto od Boga pripravljeno da, on, da je ondje hrane 1260 dana. Dakle, vidimo da postoji jedna skupina unutar židovstva koja će biti tih 1260 dana zaštićena od Boga ili s kojom će se Bog baviti i to je tih 144.000 židova koji će u te 3,5 godine prepoznati Mesiju, koji, a prepoznat će Mesiju na način da će im ta dva proroka propovijedati o Kristu. I kaže dalje, i opazih jedna je glava kao nasmrt zaklana, Otkrivenju 13, govori o zvijeri, znači govorimo o katoličkoj crkvi, ili rimokatoličkoj crkvi, i ovdje pismo opisuje da je jedna glava bila nasmrt ranjena, znači radi se o padu Rimskog carstva, ali joj smrtna rana bi izliječena te se sva zemlja zanese za vjeru. Znači, Rimsko carstvo kad je propalo, dogodila se smrtna rana toj vjeri, ali je bila izliječena na način da je Rimsko carstvo iz političke carstva postalo papinsko ili religiozno carstvo. I na taj način je ta smrtna rana bila iscijeljena i kaže pokloniše se zmaju koji dade vlas zvijeri, a pokloniša se zvijeri, zmaj je naravno Sotona, govoreći tko je kao zvijer, ko može ratovati s njom, i kaže, dana su joj usta da govori velike stvari i hule, i dana je vlas da to čini 42 mjeseca. Znači, katolička crkva će u ta 42 mjeseca imati određenu moć i vlast koju će Bog dati da čini. Zašto će imati tu vlast? Zato što je Duh Sveti otišao sa zemlje, kad je otišla nevjesta. I ona je, nema Duha Svetog na zemlji i Sotona je prepuštena na zemlji i radi što hoće. I to sigurno nije ugodno vrijeme. Nije ugodno ni sad dok je Duh Sveti na zemlji živjeti, a pogotovo kad Duh Sveti se povuče i kad oni budu imali mogućnost da čine što ih je volje. I kaže, i otvori usta svoja da huli na Boga, da huli ime njegovo i prebivalište njegovo i one što na zemlji prebivaju. I dano je da zarati sa svetima i da ih pobjedi. Znači, postoje ipak neki svijeti na zemlji koji nisu otišli uzneseni, koji će biti proganjani od zvijeri i od crkve i biti pobjeđeni i ubijeni. I dana je vlast nad svakim plemenom i jezikom i narodom i poklonit će se svi što stanuju na zemlji čija imena nisu zapisane u knjizi života Jaganjca zaklanog od postanka svijeta. Dakle, sve ove detalje i sve ovo što pričamo mogli bi se zadržati, ali onda bi odužio. Pokušat ću da ne ulazim u detalje, nekad možemo u razgovoru ili nekad ćemo ući u neke od tih detalja. Znači, dokaz da je ova zvijer iz Otkrivenja 13 katolička crkva je biblijski dokaz i da imamo pola sata bi detaljno Biblijom dokazali da se uistinu radi o tome. Tako ovo sve što pričamo možemo potkrijepiti pismo. Kaže, on će kuliti na svevišnjega, zatirati svece svevišnjega, kaže u Danielu, pomišljat će da promijeni blagdan i zakon i sveci će biti predani u njegove ruke na jedno vrijeme i dva vremena i polovinu vremena. Znači, Danielu kaže postoji jedno vrijeme, dva vremena i polovina vremena. Kad to zbojimo, to je 3,5 vremena ili 3,5 godine. I u te 3,5 godine kaže da će huliti na svevišnjega, opet što nalazimo ovdje, da će zvijer činiti, i kaže da će zatirati svece svevišnjega. Opet isti opis. Znači, u 3,5 godine događa se progonstvo svetih, ali ne mudre djevice koja je otišla u uznesenje, nego lude djevice koja je ostala u velikim nevoljama. U to vrijeme, dok je proganjana luda djevica, to su pogani, nisu židovi, postoje u Izraelu dva proroka koji
proroku i 144 židova prihvaća Mesiju. I te 144.000 su također ubijene u Izraelu i ubijena su i ta dva proroka. Ako imate vremena, malo možete pročitati. Nakon toga pismo kaže da se događa jedan kratak period kad će se desiti treći svjetski rat ili Armageddon. I kaže sedmi anđeo izmi svoju čašu u zrak i sad opisuje šta će se desiti u to vrijeme, taj sedmi anđeo donosi treći jao ili treći svjetski rat na zemlju i kaže raspukne se grad na tri dijela i gradovi poganski popadaše i spomenu se bog Babilona velikog, odnosno Rima, da mu dadne čašu vina srđbe gnjeva svojega i svaki otac pobježe i gore se više ne nađeša i s neba pade na ljude tuča kao talenat i ljudi su kulili Boga i tako dalje. Znači, postoje sad, ne ulazimo u detalje, opis kako, šta će se događati u tom trećem svjetskom ratu koji se događa, recimo tako, na kraju te 3,5 godine. E sad, nakon što se dogodi taj sukob na zemlji, Biblija opisuje da postoji treći Kristov dolazak, koji ljudi često miješaju sa ovim drugim, koji je tajni. Ovaj treći je javni. Pismo opisuje taj treći dolazak u Otkrivenju 19.11, da opisuje Krista na bijelom konju, kako silazi, i da ga prate nebeske vojske na bijelim konjima, i opisuje cijeli taj događaj koji će se dogoditi, da ne ulazim u to. Uglavnom, pismo kaže da je treći dolazak Krista dolazak sa nevjestom. Drugi dolazak, ovaj tu, je tajanstveni dolazak, kad dolazi da ukrade nevjestu, da nas odnese sa zemlje. Treći dolazak je dolazak kad će ga svako vidjeti i dolazi sa nevjestom. Zašto? Kaže da uspostavi svoje kraljevstvo na zemlji koje će trajati 1000 godina. Znači, treba razlikovati dolazak Krista koji se desio, njegov silazak s neba. I taj njegov silazak s neba nije dolazak kad će on doći kao čovjek na zemlju, nego će sići s neba, a mi ćemo biti preobraženi i otići ćemo u susjed s njim u zraku. I treći Kristov dolazak koji je dolazak kao čovjeka na zemlji. Jer Isus kaže da neće piti od roda Tesovog dok ne bude ponovo pio u svom kraljevstvu. Znači, postoji Kristovo kraljevstvo koje će biti na zemlji, u kojem će biti vinova loza, u kojem će biti, od koje će se raditi vino, kad će Krist ponovo u svom kraljevstvu piti od roda Tesovog. Znači, Kristovo kraljevstvo je kraljevstvo na zemlji. Postoje neki ljudi koji vjeruju da je kraljevstvo Kristovo kraljevstvo na nebu. Ali to je vrlo lako dokazati da nije, jer pismo opisuje da je to period kad će vuk i janje ležati zajedno, kad će se dijete igrati na rupi gujino i tako dalje. Znači, ne govorimo o nebu, govorimo o zemlji. A isto tako u Otkrivenju 5 kaže, kad opisuje i kaže za nas da nas je Krist načinio kraljevstvom i svećenicima, kaže i kraljevat ćemo s njim na zemlji. Znači, kraljevstvo se događa na zemlji. Dakle, prije tog kraljevstva, da bi uopće Bog uspostavio svoje kraljevstvo, mora se spustiti sa neba, sa svadbene večere, na zemlju. Naravno, mora pripremiti tu zemlju da bi je moglo na njoj biti kraljevstvo. I pismo kaže ovako, da će u tih 1000 godina sotuna biti veza. I vidjeh anđela gdje silazi s neba s ključevima bezdana i s velikim lancima u ruci izgrabi zmaja, zmiju staru, a to je đavo. Opet vidimo dokaz za prvi grijeh, da je zmaj nazvan ona stara zmija. A to je đavo ili stari zmija. I kaže, okova ga na 1000 godina i baci ga u bezdan, zaključa ga i zapečati nad njim da više ne zavodi narode dok se ne navrši 1000 godina. A nakon toga ima biti odriješen na kratko vrijeme. I sad opisuje još, ovdje preskočiti radi vremena, i u Izaiji opisuje to Kristovo kraljevstvo na zemlji, ono što sam spomenuo, kaže, veselite se i dovijeka kličite zbog onoga što ja stvaram, jer evo od Jeruzalema stvaram klicanje od naroda njegova radost. I klicat će nad Jeruzalemom, radovat se nad svojim narodom, u njemu više neće čuti ni plaća ni vapaja, a u njemu više neće biti novorođenčada koje živi malo dana, ni starca koji ne bi godina svojih navršio. Najmanje će umjeti kao 100-godišnjaka, tko ne doživi 100. godinu prokletim će se smatrati. Dakle, ovdje ne govorimo o vječnosti, jer još uvijek se broje godine. Vječnost je vrijeme kad nema godina. Ovdje govorimo o Kristovom kraljevstvu. Kaže, gradit će kuće i stanove u njima,
i stanovat u njima, sadit vinograde i uživat rod njihov. Znači, sadit će vinograde, uživat rod njihov. Znamo da je Krist rekao da će i on sam piti od vrlo roda te sol. Neće se više graditi da drugi stanuju i saditi da drugi uživa. Vijek naroda moga bit će ko vijek drveta i zabranici moji dugo će uživati plodove ruku svojih. Neće se zalud mučiti i neće rađati za smrt preranu, jer će oni s potomcima svojim biti rod blagoslovljenika Jahvinih. Prije nego me zazovnu, ja ću im se odazvati, još će govoriti, a ja ću ih već uslišati. Vuk i janje zajedno će pasti, lav će jesti slamu kao govedo, ali će se zmija prahom hraniti. Nitko neće činiti zla ni štete na svoj svetoj gori moj. Znači, pismo opisuje taj novi grad kao goru i opisuje njegove dimenzije tamo u otkrivenju i da ne ulazimo sad u to. Znači, 1000 godina kraljevstva na zemlji, za to vrijeme je Sotona veza. Nakon toga pismo kaže da mora biti na kratko pušten. I to je događaj. Kaže, a kad se navrši 1000 godina, Sotona će biti pušten iz svog zatvora i izići će zavoditi narode na 4 strane svijeta, Goga i Magoga. I okupiti ih za boj, a broj će ih biti kao pjeska morskog. I uzađoše na prostorno polje zemlje opkoliše tabor svetih i ljubljeni grad. Ali s neba siđe s Boga oganj i prostor. I đavo koji ih je zavodio bačen bio u jezero ognjeno i sumporno, gdje se nalazi zvijer i lažni prorok i bit će mučeni dan i noć u vijek i vijeku. Znači, nakon 1000 godina postoji jedan period kad će Sotona biti odriješen i kad će početi zavoditi narode i skupiti ih za bitku koju nazivamo bitka Goga i Magoga. I kad se desi ta bitka, tu se događa konačni poraz Sotone. Nakon toga pismo kaže slijedi još samo jedan događaj i nakon toga nastupa vječnost. I taj posljednji događaj koji slijedi, pismo naziva bijelim prestoljem suda. I kaže da će biti uskrsnuti svi. I tu govorimo o drugom uskrsnuću. I vidje veliko bijelo prestolje i ono što sjedi na njemu pred čim licem pobježe zemlja i nebo i mjesta im se više ne nađe. Vidje mrtvace male i velike stajali su pred Bogom. Knjige se otvoriše i druga jedna knjiga bi otvorena knjiga života i mrtvi bijahu suđeni prema onome što je napisano u knjigama po djelima svojim. I more dade mrtvace koji u njemu bijahu i smrti pakao dadoše mrtvace koji u njima bijahu, znači govorimo o generalnom ili općem uskrsnuću svih. I to je drugo uskrsnuće. I nas ne interesira da budemo u drugom uskrsnuću, zato što je to drugo uskrsnuće, uskrsnuće za sud. Prvo uskrsnuće se događa ovdje, to je uskrsnuće za uznesenje. Drugo uskrsnuće je uskrsnuće kad će uskrsnuti svi da budu suđeni. I kaže, i svaki bi suđen po djelima svojim smrti, pa kao bijahu bačeni u jezero ognjeno, to je druga smrt. Kaže, smrt i pakao, Sotona, znači i oni koji dobiju osuđeni budu na pakao, odlaze u ognjeno jezero i to Biblija naziva drugom smrću. Prva smrt je smrt u tijelu, kad čovjek umre. I Biblija što nekad naziva da je čovjek usnuo, da nije umre. Ali druga smrt je smrt na čovjeka u duši, kad čovjek biva odvojen od Boga. Prva smrt je kad se čovjek odvoji od svog tijela, druga smrt je kad se čovjek odvoji od Boga, vječno odvojen od Boga. Znači, postoji jedno generalno uskrsnuće, drugo uskrsnuće, sa svrhom da se ljudi pojave na sudu, da im bude suđeno po njihovim djelima. I pismo kaže da ovom tu generalnom uskrsnuću, da postoje dvije skupine. Postoje sveti koji će suditi svijetu i postoje neki kojima je suđeno. Znači, nevjesta na ovom bijelom prestolju suda, ona je prisutna, ali ne kao okrivljenik, nego kao sudac. Kaže, sveti će suditi svijetu. Pismo govori da će postojati 12 prestolja i gdje će apostoli suditi 12 plemena Izraela. Isto tako kaže da ćemo mi sveti suditi svijetu, odnosno sudit ćemo poganima. Apostoli židovima, mi poganima. E, i na tom prestolju neki će dobiti vječni život. Znači, ako se sjećate, postoje stihovi koji kaže, ako je da su neki se pojavili na sudu i Bog im je dao vječni život, jer kaže, bio sam gladan, nahranili ste me, bio sam žedan, napojili ste me, a oni se čude kad smo to napravili. I on kaže, što ste učinili jedno od mojih najmanjih, meni ste učinili. Znači, postoje njegovi najmanji i neki koji su učinili nešto dobro prema njima. Vidimo na tu na sudu dvije kategorije, Hristovi najmanji ili Hristova nevjesta i oni koji su bili dobri prema njima i zbog toga dobili vječni život.
postoji mnogo primjera, da ne ulazim sad u to. Znači, postoji onaj slučaj, kaže, ako smo dali čašu dobre hladne vode, da nam to neće biti zaboravljeno, tako ako je dao čašu hladne vode nekom od Kristovih. Tako da pismo kaže da postoje na sudu, na ovom konačnom sudu, oni koji će suditi kao nevjesta, i ostaje i postoje oni kojima će biti suđeno, koji će dobiti vječni život, i postoje neki koji neće dobiti vječni život i završit će u paklu, i pakao i sotona i sve je bačeno u ognjeno jezero, i to je druga smrt. Ono što mi vjerujemo da to ognjeno jezero nije vječno. Znači, ljudi koji završe u ognjenom jezeru neće tamo imati vječni život. Znači, vječni život nije stvar lokacije. Vječni život ili ga čovjek ima ili ga nema. Znači, sotona i svi oni koji završe u ognjenom jezeru neće vječno živjeti u ognjenom jezeru, nego će s vremenom biti završeni ili uništeni. Kao što su imali početak, imat će i svoj kraj. Prorok kaže na nekim slučajima da će možda to biti milioni ili milijarde godina, ne znamo koliko će ljudi ispaštati svoju kaznu, ali će s tom kaznom biti završeno. Njihova kazna je vječna. Znači, kazna im je da su odvojeni od Boga, druga smrt. To je vječno, to se nikad ne mijenja. Ali nije vječno izdržavanje kazne. Tako, nije vječno, pakao nije vječan. Pakao ima početak, ima kraj. Bog ne bi bio milostiv i teško je zamisliti Boga Biblije da čovjeka muči vječno, bez prestanka. Dobivaju ljudi vječnu kaznu, u smislu da su vječno odvojeni od Boga, ali da će goriti u paklu bez prestanka, ne, nego imaju početak, pa kao ima kraj. U slučaju da bi kad bi bilo da bi ljudi u paklu gorili vječno bez kraja, to bi značilo da imaju vječni život u paklu. I da je stvar vječnog života samo lokacije, a znamo da po Bibliji vječni život nije stvar lokacije da li ćeš biti u nebu ili u paklu, nego vječni život je stvar da ili ga imaš ili ga nemaš. Znači, to je sad slijed događaja o kojem mi pričamo. I kad pričamo o nekim stvarima, sad imate pregled da to locirate. Recimo, kad smo pričali o Mojsiju, vidjeli smo, i s ovim ću završiti, vidjeli smo da je Bog poslao proroka i vidimo da se to isto desilo u naše vrijeme. Onda vidimo da je taj prorok jednom trenutku završio svoju službu i da je Duh Sveti nastavio, odnosno Jošua, nastavio uvoditi Izraelce u obećanu zemlju. Nalazimo da je prorok završio svoju službu i da dalje nas uznesenje ne uvodi prorok, nego Krist. I mnoge stvari koje nalazimo u Starom Zavjetu kao preslika ovoga potpuno se uklapaju s onima i iznova potvrđuju. Recimo, jedna stvar je i knjiga o Ruti, u kojoj namjeravam jednom ući da vidimo kako savršeno paše ovom slijedu događaja o kojem mi pričamo. I priča potpuno istu priču, samo nekim simbolima ili nekim povijesnim događajima koji nam iznova potkrepljuju i dokazuju da ovo uistinu je tako. Evo, toliko od mene. Nadam se da vam je bilo od pomoći. Sad ove stvari koje smo spominjali, ako imate vremena i volje, možete uzeti te stihove, pročitati, staviti ih u kontekst, malo više analizirati, naći neke druge stihove koje govore o istim događajima i ponovo potkrepljuju da to je tako. Evo, toliko danas, to je više bilo kao proučavanje nego kao propovjed, ali nekako mislim da je možda bilo korisno da poslije kad pričamo o nekim stvarima, o nekim propovjedima, imamo predodžbu o čemu govorimo i šta je simbolika čega.